svečanog dijela programa, dakle, i dodjele nagrada možete, dakle, svi popapati, neki možda i duplu turu. Ja ću vas sada zamoliti, evo, za malo koncentracije, vrijeme je da proglasimo i službene pobjednike svih današnjih utrka. Ovdje ćete se svi moći, naravno, prigodno i fotografirati uz ovaj veliki poster Šesti Gacka Run, a tu su ujedno i mjesta na kojima će biti dodijeljene medalje i ostale nagrade. Prvo ćemo, dakle, proglasiti one najbolje u kategoriji juniorki do 19 godina. I to one juniorke koje su trčale na 5 km. Pa ako smo spremni, možemo i krenuti. Treće mjesto u kategoriji juniorki do 19 godina na 5 km s ponosom osvaja Iris Šprajc. Čestitamo, evo, može doći ovdje po svoju nagradu. Medalju dodjeljuje, odnosno plaketu, dodjeljuje tajnik zajednice sportskih udruga grada Otočca Dražen Benčić. Dakle, Iris Šprajc, treće mjesto u kategoriji juniorki do 19 godina na 5 km. Još jednom čestitke, Iris. Drugo mjesto u istoj kategoriji, dakle, juniorke do 19 godina na 5 km osvaja Petra Pevalek. Čestitamo i Petri. I njoj će plaketu dodijeliti tajnik zajednice sportskih udruga grada Otočca Dražen Benčić. Evo, Juri, Petra, Juri. Dakle, Petra Pevalek u kategoriji juniorki do 19 godina na 5 km. Čestitamo i Petri. A u kategoriji juniorke do 19 godina u utrci na 5 km s ponosom će onu titulu najbolje nositi Andreja Bartulac. Čestitamo. Andreja Bartulac, dakle, prva u utrci na 5 km u kategoriji juniorki do 19 godina. Dakle, naše su ponajbolje Iris Šprajc, Petra Pevalek i Andreja Bartulac, juniorke do 19 godina na 5 km. Čestitamo vam, djevojke. Fotografija za uspomenu, evo, kulisa je zaista sjajna. I trebate biti ponosne, evo, sva mjesta dobivaju plaketu, a pobjednica poklon bonus, spust ziplinom za jednu osobu i snimanje GoPro kamerom. Sjajno. Još jedna zajednička fotografija. I juniore do 19 godina, dakle, dečke do 19 godina, također u utrci na 5 km. Ana Marija Jurković će dodijeliti ove plakete ispred sportskog kluba Otočac. Pa krenimo. Luka Pavalek, treće mjesto, čestitamo, dakle, među juniorima do 19 godina u utrci na 5 km, čestitamo. Na ponosno drugo mjesto, među juniorima do 19 godina, zasjeo je Timon Milin, čestitamo na drugom mjestu. Tako polako Timon hoda, a trčao je drugi najbolji. Čestitamo. Na prvom mjestu u kategoriji juniora do 19 godina u utrci na 5 km jest Goran Kamenko. Čestitamo Goranu. I njemu će plaketu dodijeliti Ana Marija Jurković iz sportskog kluba Otočac. Ponavljam, dakle, još jednom, Luka Pavalek, Timon Milin i Goran Kamenko naši su najbolji juniori do 19 godina u utrci na 5 km. Čestitke još jednom, dečki. Uh,
Ono što bismo sada trebali proglasiti, to su prva tri mjesta u kategoriji juniorki do 19 godina na 10 km, ali natjecateljica u toj kategoriji nije bilo. Pa ćemo stoga proglasiti i onog najboljeg u juniorima, dakle kategoriji juniori do 19 godina koji su trčali na 10 km. Prvo mjesto, dakle treće i drugo nemamo, prvo mjesto Luka Marković Picko, čestitamo Luka. Plaketu dodjeljuje predsjednik gradskog vijeća Otočca, Tino Ostović. Evo čestitke Luki Markoviću Ficko, on je najbolji u kategoriji juniora do 19 godina na 10 km. Također dobiva plaketu, te poklon bonus spust zimflajnom za jednu osobu i snimanje GoPro kamerom. Eto, bravo! Ono što je posebno zanimljivo ove godine, saznat ćemo tko su to najbrža gačanka i najbrži gačanin. Dakle, ono što slijedi, proglasit ćemo ponajbolje žene iz Gadske doline koje su trčale na 5 km. Treće mjesto, dakle treća najbrža gačanka na 5 km je Marina Borić. Čestitamo. Predsjednik sportskog kluba Otočac Josip Laškarin dodijelit će ovu plaketu. Dakle, Marina Borić, treće mjesto u kategoriji žena na 5 km iz Gadske doline. Evo nam Marina i stiže. Čestitke još jednom. I Marina je dobila plaketu. Čestitamo na trećem mjestu. Na drugom mjestu jedno ime koje smo često puta danas već spomenuli. Dakle, među ženama iz Gadske doline na 5 km druga najbrža Iris Šprajc. Pa još jednom čestitamo i Iris Šprajc. I njoj će plaketu dodijeliti i predsjednik sportskog kluba Otočac Josip Laškarin. Čestitamo još jednom. A i na prvom mjestu među ženama iz Gadske doline na 5 km zasjelo je jedno ime koje smo već imali prilike čuti. Najbolja dakle među ženama iz Gadske doline na 5 km Andreja Bartulac. Čestitke još jednom. I njoj plaketu dodjeljuje predsjednik sportskog kluba Otočac Josip Laškarin. Čestitke cure još jednom. Dakle, naše su najbrže gačanke na 5 km Marina Borić, Iris Šprajc i Andreja Bartulac. Evo vrijeme za fotografiranje je, vjerujem, prošlo, bilo je dovoljno da ovjekovječimo i taj trenutak. A kada smo prigodno nagradili i proglasili najbolje žene iz Gadske doline na 5 km, red je da to učinimo i za naše muškarce, dakle za gačane. Na 5 km u kategoriji muškaraca iz Gadske doline treći je najbolji Josip Dujmović. Čestitamo, Dinam je Josip Dujmović. Evo ga, hita on, hita po svoju plaketu. I njemu će dakle plaketu dodijeliti tajnik zajednice sportskih udruga Dražen Benčić. Čestitamo dakle Josipu Dujmoviću. A na drugom mjestu u kategoriji muškaraca iz Gadske doline na 5 km je Goran Kamenko. Čestitamo i Goranu. I Goran će dobiti svoju plaketu, a pobjednik kojeg ćemo uskoro proglasiti dobit će i poklon bonus spust ziplinom za jednu osobu što će se snimati GoPro kamerom. Dakle, treba misliti i da tad bude fotogeničan. A na prvom mjestu među muškarcima iz Gadske doline u utrci na 5 km je Emir Hadžić. Čestitamo našem Emi. To su dakle najbrži gačani na 5 km. Josip Dujmović, Goran Kamenko i Emir Hadžić. Još jednom čestitke. Dečki, nekako to fotografiranje brže obave, ali ovi još stoje. Čestitamo, dečki, još jednom.
Naravno da su se Gačani utrkivali ne samo na 5 nego i na 10 km, pa ćemo sada proglasiti najbolje žene iz Gadske doline koje su se utrkivali, dakle natjecale na 10 km. Treće mjesto nemamo, a ponosno drugo mjesto u kategoriji žene iz Gadske doline na 10 km osvaja Sanja Laškarin. Čestitamo! Ana Marija Jurković iz sportskog kluba Otočac dodijelit će Sanji Laškarin plaketu za zasluženo sjajno drugo mjesto. U kategoriji žena iz Gadske doline na 10 km prva najbolja je Marijana LNP. Evo, tako smo ju zapisali. Gdje nam je Marijana? Ona je dakle bila najbrža Gačanka na 10 km među ženama iz Gadske doline. Ana Marija Jurković čeka da joj dodijeli plaketu. Je li tu ili ja ne vidim? Jesam ja malo ćurava. U svakom slučaju, evo, trebamo naglasiti da je prvo mjesto, dakle najbrža Gačanka na 10 km bila Marijana LNP. Ono što možemo, evo ako nam Marijana nije negdje tu, nije. Ono što možemo sada preći evo na proglašavanje i najboljih muškaraca iz Gadske doline, ukoliko se naša Sanja Laškarin još uvijek usamljena na postolju, evo dovoljno islikala. Zahvalit ćemo i Sanji i još jednom čestitati. Trebamo dakle proglasiti i najbolje muškarce iz Gadske doline na 10 km. Ponosno, treće mjesto, Boris Cvitković. E, pa čestitamo Borisu. I ovdje će sva mjesta dobiti plaketu, a pobjednici poklon bon, spust ziplinom za jednu osobu i snimanje GoPro kamerom. Dakle, treći, Boris Cvitković, evo, s ponosom može zasjesti na svoju treću poziciju. Njemu će plaketu dodijeliti predsjednik gradskog vijeća Otočca, Tino Ostović. U kategoriji muškarci iz Gadske doline na 10 km, drugo mjesto, dakle drugi najbrži bio je Robert Matasić. Čestitamo i Robertu. I on je zasluženo dobio poteci. I on je zasluženo dakle dobio svoju plaketu, drugi Robert Matasić na 10 km. Vrijeme da proglasimo i najbržeg Gačanina, evo barem je to ovako službeno, na 10 km prvo mjesto u kategoriji muškarci iz Gadske doline osvaja Dragan Štakić. Čestitamo! Podsjetit ću evo da sva mjesta dobivaju plaketu, a pobjednik i spust ziplinom i snimanje GoPro kamerom. Dragan Štakić, dakle najbolji, najbrži Gačanin na 10 km. Biće da nam se i Dragan negdje izgubio. U svakom slučaju, ja vjerujem da on zna za ovu svoju čast i počast. Evo, ako se naše treće i drugo mjesto žele još pofotografirati, možemo iskoristiti pokoji trenutak. Dragan najbrži pa nam je uteko brzinom zeca. Hvala vam, dečki, čestitke još jednom. Jel dosta, dečki? Jeste se pofotografirali, jeste, dobro. Evo, Dragan Štakić nam je najbrži, ali ni njega sada ne možemo naći. Dakle, najbrži Gačanin na 10 km. Evo ga, kažu. Pa di je, pa di je. Mora biti ponosan. Ipak je to prvo mjesto i plaketa. Ajmo, ajmo! Kažu najbrži, a on Kornijevim korakom. Evo, možete se vratiti i treće i drugo mjesto da se svi zajedno ovdje fotografirate. Dakle, među najbržim muškarcima iz Gadske doline na 10 km, Boris Cvitković, Robert Matasić i prvi Dragan Štakić. Čestitamo. Jo
nam čestitke. Vrijeme je da proglasimo i najbolje u kategoriji 45+. Kategorija 45+ za žene na 5 km, treće mjesto nemamo. A na drugom mjestu s ponosom zasjela Petra Tartalja. Evo, čestitamo i Petri, ako je negdje ovdje. Dakle, sva mjesta i u ovoj će kategoriji dobiti plaketu, a prva mjesta dobivaju vožnju u prozirnom kajaku za dvije osobe, sponzor kojega je Velebit aktivnosti. Evo, Petra je na svom mjestu, čestitamo još jednom. A najbolja u kategoriji 45+, za žene na 5 km je Ksenija Štambuk-Zajec. Čestitamo i Kseniji. I ona će dobiti plaketu, i to dobro zasluženu plaketu. Dakle, Ksenija Štambuk-Zajec, evo, zamolit ćemo ju da dođe ovdje. Ipak je najbolja u kategoriji 45+, ispričavam se, za žene na 5 km. Pomladila sam. Predsjednik sportskog kluba Otočac dodijelit će i ovu nagradu. Naš Josip Laškarin. Evo, s ponosom budite na svom prvom mjestu, Ksenija. Dakle, najbolja u kategoriji 45+, za žene na 5 km. Čestitamo. I našim ćemo ženama u najboljim godinama dopustiti koji trenutak da se pofotografiraju, a onda ćemo prijeći i na najbolje u kategoriji 45+, muški koji su se natjecali, dakle, na 5 km. Treće mjesto u kategoriji 45+, muški na 5 km. Nadam se da ću dobro pročitati ovo ime i prezime. Ali Aleksan Bahahov, je li istina? Je li tako? Evo, nadam se da je. Čestitamo treće mjesto. Sva mjesta i ovdje će dobiti svoju zasluženu plaketu. A prva mjesta, vožnju u prozirnom kajaku za dvije osobe, sponzor koje je Velebit aktivnosti. Na drugom mjestu u kategoriji 45+, muški na 5 km, zasijao je s ponosom Damir Durbešić. Čestitamo i Damiru. Dobit će oni svi svoje zaslužene plakete, mukom i znojem zaslužene. Čestitamo. A u kategoriji 45+, među muškarcima u utrci na 5 km, najbolji je bio Damir Antić. Čestitamo i Damiru. Damir će, dakle, biti taj sretnik koji će se provoziti u prozirnom kajaku, i to ne sam, nego s još nekim, na našoj predivnoj rijeci Gatski. Čestitamo, dakle, još jednom i našim najboljima u kategoriji 45+, među muškarcima na 5 km. Evo ga, ako je to to, ako smo se pofotografirali, još jednom upućujemo čestitke najboljima u kategoriji 45+, među muškarcima koji su trčali na 5 km. Još jednom iskrene čestitke, dečki. A u kategoriji 45+, za žene, i to u utrci na 10 km. Treća je s ponosom Ivana Žigman. Dakle, u kategoriji 45+, za žene na 10 km, evo, trči nam Ivana Žigman. I ovdje će sva mjesta dobiti plaketu, a prva mjesta večeru za dvoje u pizzeriji Ruspante u Sincu. Dakle, treća je Ivana Žigman, čestitamo, u kategoriji 45+, za žene na 10 km. Plaketu je dodijelio predsjednik Otočkog gradskog vijeća Tino Ostović.
Druga u kategoriji 45 plus za žene na 10 km je Ljiljana Mamić. Čestitamo i Ljiljani. I evo, pozvat ćemo i nju da dođe preuzeti svoju zasluženu plaketu. Dakle, Ljiljana Mamić, druga u kategoriji 45 plus za žene na 10 km. A najbolja u kategoriji 45 plus za žene na 10 km je Sanja Vlahović. Čestitamo i Sanji. Dakle, Ivana Žigman, Ljiljana Mamić i Sanja Vlahović. To su najbolje od najboljih u kategoriji 45 plus za žene koje su trčale svojih 10 km. Nekoliko trenutaka i da se fotografiraju, da ostane ova divna uspomena na ovo zaista divno događanje i na još jedan zaista divan dan. Čestitke svima još jednom. Sve su dobile plaketu, a prvo mjesto večeru za dvoje u pizzeriji Ruspante. Molim? Vrijeme je dakle da dodijelimo i ona najbolja mjesta u kategoriji 45 plus za muškarce na 10 km. Treće mjesto u ovoj kategoriji osvaja Stjepan Hanžek. Čestitamo. Evo, kategorija 45 plus, muški na 10 km, Stjepan Hanžek. Evo ga. Čestitke još jednom i Stjepanu. I Stjepan će dobiti svoju plaketu za osvojeno treće mjesto u ovoj kategoriji. A drugo mjesto u kategoriji 45 plus među muškarcima na 10 km. Evo, malo ćemo pričekati, još uvijek Stjepanu stiže njegova plaketa. Drugo mjesto u kategoriji 45 plus među muškarcima na 10 km zauzeo je Dado Beco. Evo, čestitamo Dadi. I Dadi Beci, dakle, koji je osvojio drugo mjesto u ovoj kategoriji, plaketu će dodijeliti predsjednik sportskog kluba Otočac Josip Laškarin. Dadu, pozivamo Dadu da nam dođe. Dakle, kategorija 45 plus muški na 10 km. Malo ćemo se strpjeti, možda Dado i dođe, dotrči. Dado Beco, ne. Svakako ćemo mu onda njegovu plaketu i nagradu dodijeliti kasnije. A u kategoriji 45 plus među muškarcima na 10 km prvo mjesto osvaja Bogdan Likar. Čestitamo. Evo, Bogdan će zasjesti na svoje prvo mjesto, još jednom čestitke. Sva mjesta dobivaju plaketu, a prvo mjesto večeru za dvoje u pizzeriji Ruspante. E pa ćemo poželjeti dobar tek našem Bogdanu. Ponavljam još jednom, Stjepan Hanžek, Dado Beco i Bogdan Likar najbolji su među muškarcima u kategoriji 45 plus na 10 km. Oni su se brzo pofotografirali. Vrijeme je da dodijelimo i priznanja za najbolje, odnosno najbrže žene, sve ukupno u kategoriji na 5 km. S ponosom evo možemo reći kako je među sveukupno ženama na 5 km na trećem mjestu Sanja Komlenić. Čestitamo Sanji i pozivamo evo da dođe preuzeti svoju plaketu. Treće mjesto dobiva 200 kuna. Sanja Komlenić, dakle, u svoju plaketu dobiva i 200 kuna. Čestitamo. Drugo mjesto među ženama sveukupno koje su trčale na 5 km osvaja Jelena Franković. Čestitamo Jeleni. Drugo mjesto koje je pripalo Jeleni uz plaketu dobiva i 300 kuna, pa tako da čestitamo Jeleni.
Najbolja u kategoriji žene sveukupno na 5 km. S ponosom je Magdalena Čujko. Pa pozivamo i Magdalenu, evo, da preuzme svoju plaketu, a prvo mjesto ovdje dobiva 400 kuna, te poklon bonus spust ziplinom za jednu osobu i snimanje GoPro kamerom. Dakle, to su naše najbolje žene u kategoriji sveukupno na 5 km. Sanja Komlenić, Jelena Franjković i Magdalena Čujko, još jednom iskrene čestitke. Osim, dakle, plaketa, tu su i novčane nagrade, još jedan dodatan razlog za sreću. A kada smo nagradili žene, naravno da moramo nagraditi i odati priznanje i muškarcima, dakle, u kategoriji sveukupno na 5 km. Treće mjesto osvaja Leopold Špehar. Evo, pozivamo Leopolda Špehara, trećega u kategoriji muškarci sveukupno. Leopold je dobio i svoje pojačanje i pljesak. Dakle, čestitamo treće mjesto među muškarcima sveukupno na 5 km. Leopold Špehar iz Atletskog kluba Plitvice, ako dobro vidim. Čestitamo još jednom i Leopoldu. A na drugo mjesto u kategoriji muškarci sveukupno na 5 km zasijao je Milan Špehar. Pa čestitamo i Milanu Špeharu. Sva mjesta, dakle, dobivaju plaketu. Treće mjesto 200 kuna, drugo 300 kuna, a prvo 400 kuna. Među muškarcima sve ukupno na 5 km. Najbolji od najboljih bio je Daniel Peček, pa čestitamo i pozivamo Daniela da preuzme plaketu. Nagradu za prvo mjesto 400 kuna, te poklon bon za spust ziplinom za jednu osobu, što će snimati GoPro kamera. Leopold Špehar, Milan Špehar i Daniel Pečak najbolji su u kategoriji muškarci sveukupno na 5 km. Dečki, još jednom iskrene čestitke. I preostalo nam je još da proglasimo i najbolje na sve ukupno 10 km, naravno i među ženama i među muškarcima. Dame imaju prednost, tako da ćemo proglasiti sada i dodijeliti prigodne nagrade u kategoriji žene sve ukupno na 10 km. Treće mjesto s ponosom ide Renati Poljanac. Čestitamo, Renati. Evo, Renata je već tamo, preuzeti svoju plaketu. Nagrada za žene sveukupno na 10 km je 500 kuna, tako da, evo, sjajno. Drugo mjesto u kategoriji žene sveukupno na 10 km osvaja Maja Krčelić, pa čestitke iskrene i Maji. I ona će dobiti svoju plaketu, a drugo mjesto u ovoj kategoriji osvaja i novčanu nagradu od 700 kuna. Još jednom čestitke našim ženama u kategoriji sveukupno, a na 10 km u ovoj kategoriji najbolja je bila, svjedočili smo kako je brzo ušla u cilj, Tea Faber, pa čestitamo i Teji. Tea u svoju plaketu osvaja i 1000 kuna, te poklon bon spust ziplinom za jednu osobu, što će snimati GoPro kamera. Čestitamo još jednom i našoj najboljoj. Našim je ženama u ovoj kategoriji plakete dodijelio predsjednik gradskog vijeća Otočca Tino Ostović. Dakle, ponavljam još jednom, Renata Poljanac, Maja Krčelić i Tea Faber najbolje su u kategoriji žene sveukupno na 10 km. Još jednom čestitke. A završit ćemo sa šlagom na kraju, kako bi drugačije, sa proglašenjem i prigodnim nagradama najboljim muškarcima sveukupno na 10 km. Nadam se da su ovdje negdje spremni. S ponosom treće mjesto u kategoriji muškarci sveukupno na 10 km osvaja Ivan Maletić. Evo ga, di nam je? Ivan Maletić, dakle, treće mjesto
u kategoriji muškarci sveukupno 10 km i ovdje je treće mjesto uz plaketu osvaja i novčanu nagradu od 500 kuna. Na drugo mjesto u kategoriji muškarci sveukupno na 10 km s ponosom je zasjao Ante Živković, pa čestitke i Anti. Ante će za svoj sjajni rezultat dobiti i plaketu i 700 kuna. Nagrade uručuje predsjednik sportskog kluba Otočac Josip Laškarin. A najbolji od najboljih na 10 km, dakle u kategoriji muškarci sveukupno, jest Renato Sertić, pa čestitamo i Renatu. Renato ne samo da dobiva plaketu, već i novčanu nagradu od 1000 kuna, te poklon bonus spust ziplinom za jednu osobu, što će snimati GoPro kamera. Čestitke još jednom, dakle ponavljam, Ivan Maletić, Ante Živković i Renato Sertić najbolji su, odnosno najbrži muškarci u kategoriji sveukupno na 10 km. To bi bilo to. Nagrada više nemamo, evo jedino što nam preostaje u ime organizatora, zaista svima vam se iz srca zahvaliti što ste došli u naš predivan Otočac. Zahvalit ćemo malo i vremenskoj prognozi što nas je zaista danas mazila. Nadajmo se da osim svojih zasluženih nagrada iz Otočca sa 600 gacka rana trka uz gacku nosite i najbolje moguće uspomene i ako Bog da i okolnosti to dozvole da se vidimo i do godine. Hvala svima još jednom i još jednom podsjetnik da jela još ima za sve, pa ako ste gladni navalite.